Motobudnica bjelovarska danas je oborila rekorde, znači imamo oko 1200 vozila, što je znači i sigurno na 40% vozila je dvojna posada. A sad evo, znači iz cijele Hrvatske i izvan Hrvatske se tu okupilo motoristi, jutros u 5 sati smo krenuli. Šta reći, puno srce, svega, sve je prošlo u najboljem redu, to je rekordna budnica i mi smo najsretniji što se prošlo kako treba.